Znamo kako će biti atmosfera, tako da neće biti lako, ali ipak smo mi Hrvatska i moramo se postaviti na terenu tako kao favorit i od prve minute ići na tri bodove. Pa je, okay, kad startaš ovako, kad nakon dobre igre u prvu utakmicu izgubiš ta dva boda u zadnjoj sekundi, osjećaj nije baš bio, ne znam nijak kakav, nakon utakmice svi smo bili tužni, ali treba zaboraviti stvari, tako da, no, kao što sam rekao, nova utakmica sutra, nova tri boda i ništa još nije izgubljeno, ne trebamo stvari kako planiti, koji imamo još ovu utakmicu sutra i još šest utakmica poslije tamo od 9. mjeseca pa do 11. tako da, ali kao što sam rekao, mi smo Hrvatska, nema straha protiv koga god igramo i tako smo pokazali na svjetskom prvenstvu i tako moramo nastaviti. Evo, možete reći, da li možemo očekivati promjene službe i vajom za ove dvoboje, tako da će to već znamo. Treba će nešto jedno mjesto da u tom napadu, kako vi vidite da dođe službe? Evo, lijep pozdrav svima. Da, ostali smo bez Petković ili Vaje, nismo nikova stvara, mislim da nema potrebno tu dva rješenja, Kamarića i Musu na toj pozicije napadača, vidjet ćemo ko će ih početi. Mi smo malo radili analizu, večeras ćemo nakon treninga, pošto je bilo programa napraviti još jednu, pravi se vratio iz Armenije, tako da ćemo imati pune informacije. Vidjet ćemo, napravit ćemo neke promjene sigurno, ali evo, dopustite, zaista ne mogu baš puno tome konkretno govoriti. Dakle, iće novi napadač, a ovo drugo ćemo složiti malo drugačije neke stvari. Ali evo, nakon te večeras analize i treninga ćemo se o tome učiti. Bitno svi igrači zdravi, da nema nitko ozlijeđen, da se niko ne žali i da se spremi sve da ne sviđa. Ivan je rekao sve. To je utakmica, to je sekunda, to je odluka u sekundi. Kramo sam razgovarao, ne svjesno da imamo bolje rješenje, da imamo bolju soluciju nego što smo radio. To je napadač, to je ta njihova sujeta i želja za golom. On je pogriješio, toga je svjestan u toj situaciji da imaju boljeg igrača, zato bi mi tu rešili golom. Nismo i nećemo praviti dramu, ja želim praviti dramu, a imamo i većih važnih stvari od toga, to smo riješili idu dalje. Ivan je sve da bi rekao, to se desi i mi idemo dalje kao Unča, kao tim. Sve smo napravili pet pogoda kao tim, to se desi. Ali od toga ja želim da to će praviti dramu, razgovarali jesmo i sve smo učinili.